Gradske četvrti i mjesni odbori počeli s radom. Zaprešić spada u izrazito transparentne gradove, pokazuje istraživanje GONG-a. Iz turističke zajednice grada poručuju, broj turista u Zaprešiću znatno raste. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Zaprešić je nedavno umjesto mjesnih odbora dobio dvije gradske četvrti, dok je 6 okolnih odbora ostalo u funkciji. Oni su danas obavili prvi sastanak s predstavnicima grada, gdje su odredili najvažnije teme i zadatke koji su pred njima. Gradske četvrti, kao i mjesni odbori, imaju cilj brinuti se o lokalnim poslovima koji utječu na život građana. S time se slaže Ivo Lukić, novoizabrani predsjednik Gradske četvrti Sjever, koji je prethodnih godina obnašao dužnost predsjednika odbora Novi Dvor i Kalamiri. Mi kao mjesni odbori, bivši ili danas Gradska četvrt, i ti predsjednici, mi imamo svoje, mi smo praktički nekakav, da kažemo, delegat, predstavnik, da mogu doći bliže do nas građani i da iznesu svoje primjedbe, potrebe i tako dalje koje mi prenosimo normalnom gradu. Ističe da ipak postoje poslovi za koje građani pa i samo vodstvo četvrti i odbora pokazuju najviše interesa. Trenutačno nekakve, to je što smo ispomenuli danas, najviše te komunalne akcije koje su po pitanju ceste, nogostupa, održavanja, znači svih tih problema da se ta komunikacija, jer je to već veliki broj stanovnika i veliko područje. Kao nedostatak Gradske četvrti Sjever navodi manjak nogostupa na području Velikog Vrha, što planira riješiti u predstojećem mandatu, kao i veći broj igrališta za djecu. To imamo predviđeno između srednje škole Pan Josip Jelačić i dio tamo prema Kalemirima. Tu imamo određeno za ta igrališta. To je jedan dio će biti u svrhu Inkera, znači njima kao pomoćni stadion, ali to je nama i za djecu vrlo, vrlo bitno i to ćemo se isto tako zalagati za takvu i za njih. A novo lice među predsjednicima odbora i četvrti je Marko Maurović. Plan mu je da kroz suradnju s gradom riješi problem koji muče Jablanovčane. Nadam se nastavku dobre suradnje između mjesnog odbora i grada Zaprešića kako bi stanovnici naselja Jablanovec na što jednostavniji način mogli prezentirati svoje probleme, da ih grad onda što prije uzme obzir i počne rješavati. A kako kaže, najveći problem je izgradnja ceste od Jablanovca prema Westgate-u, no to nije sve. Isto vremena, naravno, planiramo poboljšanje komunalne infrastrukture, te poboljšanje društvenih sadržaja u mjesto Jablanovec, počeši od sadržaja za djecu pa do za umirovljenike i naravno nastaviti suradnju sa svim udrugama na području naselja Jablanovac. Koje će probleme riješiti, a koje neće, saznaćemo u iduće 4 godine, koliko traje mandat predsjednika i članova vijeća gradskih četvrti i mjesnih odbora. Koliko je Zaprešićka gradska uprava otvorena prema javnosti i zajednici, otkriva istraživanje GONG-a o transparentnosti i odgovornosti svih jedinica lokalne samouprave u Hrvatskoj. Ovo istraživanje u nekoliko mjeseci proveli su 3 puta, a Zaprešić je proglašen izrazito transparentnim gradom. U političkom smislu transparentnost podrazumijeva otvorenost i spremnost da podaci što više budu dostupni javnosti i široj zajednici. U istraživanju naziva Lotos sudjeluje svih 576 jedinica lokalne samouprave u Hrvatskoj, a GONG-a provodi u suradnji sa udrugom gradova. Grad Zaprešić zauzeo je 14. mjesto i time se svrstao među 5% onih koji spadaju u izrazito transparentne gradove. Istraživalo se i gledalo nekoliko segmenata, dostupnost javne uprave, mogućnost komunikacije građana, a vezano se bitne odluke u gradu, njihovo pripremanje i donošenje, komunikacija vezana sve gradske probleme. A kriteriji su ove godine bili puno strožiji nego lani. Jasno da uvijek treba težiti napredovanju, ali sama konstatacija da smo u grupi od 5% onih koji su kroz javnost, kroz svoje građane, najbolje, najkvalitetnije informirani, dovoljno govori u prilog da izražujemo jedno zadovoljstvo, jasno sa uvijek željom da treba i bolje više. Jedinice lokalne samouprave mogle su osvojiti maksimalno 10 bodova. Prema rang listi, najtransparentniji grad u Hrvatskoj je Rijeka, a među županijama je prvo mjesto zauzela Varaždinska, dok se Zagrebačka županija nalazi na 5. mjestu.
Zaprešić je u prvih 9 mjeseci ove godine posjetilo oko 4700 turista iz 40 zemalja. Tako govore brojke turističke zajednice grada. Događanja poput Lampionova, Rujanfesta ili Ledene bajke zasigurno su utjecala na sve veći broj posjetitelja, a upravo ta događanja razlog su i rebalansa proračuna turističke zajednice. Godinu na izmaku obilježila su razna događanja, među istaknutijim su ona poput puštanja Lampiona za Valentinovo, klizanja i Božićnog sajma ili pak projekt Copacabane u Zaprešiću. Turistička zajednica uložila je više sredstava od planiranih u realizaciju, zbog čega između ostalog napravljen rebalans proračuna. Donesen je i plan za iduću godinu, većinu manifestacija u kojima smo uživali ove vidjet ćemo i 2015. godine. Međutim, posljedice manje gradskog proračuna za iduću godinu osjetit će i turistička zajednica. Gledamo da one temeljne zadaće koje turistička zajednica ima budu prisutne i 2015. godine, jasno uz ponešto manje novaca. Optimista jesam, ali vrijeme krize, recesija, posebice manje novaca kroz proračun će donesti manje novaca na zajednici. Sve ono što je vezano upravo na promociju grada kao takovoga ćemo pokušati imati barem na istom nivou kao što to bilo i 2014. godine. Unatoč recesiji, manjem proračunu i općenitom stanju u državi, turistička zajednica iza sebe ima pozitivnu putanju, podaci su sve bolji i bolji. Ostvareno je preko 8000 noćenja. Broj zemalja dolazaka nam je otprilike isti koji prošle godine, za 9 mjeseci negdje smo oko 42 zemlje svijeta u dolascima. Međutim, prošle godine smo imali manji broj dolazaka, ali veći broj noćenja. Nama je naravno cilj da bude što veći broj ostvarenih noćenja i da broj dana boravaka se produljuje, a ne skraćuje, da nam gosti nisu samo na putovanju ili poslovno tu tako eto jedan dan, nego da ostaje barem jedan vikend, a bilo bi poželjno i 7 dana. Tome bi mogli pridonijeti i spomenute zabavne manifestacije, ali i novi predstavnici Skupštine turističke zajednice. Imenovani su novi članovi na mandat od 4 godine. Poseban naglasak ove će godine biti na promociji golfa i Marijinog dvora u Lužnici. Nastavku uspješne akcije, kaže to svijećem, ali u novom obliku, i već tradicionalni dan Jelačića. Predsjednik zajednice zakonskim okvirom ostaje gradonačelnik Željko Turk. Policija bilježi nekoliko prometnih nesreća. Poslušajte izvješće. Izdvojit ćemo 3 prometne nesreće sa materijalnom štetom. Prva se dogodila između 2 osobna automobila i jednog teretnog automobila. U nesreći ozlijeđenih osoba nije bilo, a slijedi zapisnik u očevidu. Druga nesreća dogodila se na način da je osobno vozilo kotačem naletjelo na udarnu rupu na kolniku. Na mjestu događaja obavljen je očevid, a šteta se cijeni na oko 1000 kuna. Nadalje, nesreća se dogodila i na državnoj cesti 1 u razini mjesta Jakovlje, gdje je osobni automobil naletio na divljač, na mjestu događaja obavljen je očevid. U policijskoj postaji Zaprešić zaprimljena je kaznena prijava na zapisnik zbog počinjenog kaznenog djela krađe od strane nepoznatih počinitelja u trgovini DM u Zaprešiću. Isto tako, prilikom redovne kontrole vozača i vozila zaustavljeno je osobno vozilo kojim je upravljala muška osoba pod utjecajem alkohola, nakon čega je isto dovedeno u službene prostorije i prepraćeno u jedinicu za zadržavanje i prepratu Policijske uprave Zagrebačke do odrežnjenja. Eto, to bi bilo sve od događaja za protekla 24 sata na postanom području Policijske postaje Zaprešić. Sutra u 13 sati počet će radovi na novoj investiciji u Zaprešiću. Riječ je o logističkom, distributivnom i komercijalnom centru Zagrebačke pivovare. Radovi će se izvoditi u Ruševiju, slijede i ostale najave. Kod Kupljenovo i Pojatno te tamburaški sastav Gaj u petak će obilježiti blagdan Svete Cecilije. Koncert počinje u 19 sati u društvenom domu Pojatno, a ulaz je besplatan. Ljubitelji folklora doći će na svoje 22. studenog. Veliki susret kulturno-umjetničkih društava organizira Kut Pušća, a koncert počinje u 18 sati. Stigli smo do kraja današnjih vijesti. Hvala vam na pažnji i budite s nama sutra u isto vrijeme.